Dnevna nebeska mana, 17. travnja. Pomazanje koje ste primili od njega u vama ostaje. 1. Ivanova 2, redak 27. Komentar. Blagoslov i moć od Gospodina pratili su na neki način Davidovo pomazanje. Kako? Mi ne možemo razumjeti. Omogućujući mu napredak u spoznaji i tako dalje, oblikujući ga i pripremajući za dužnosti službe za koju je bio pomazan. Zar to ne bismo trebali smatrati predslikom pomazanja koje dolazi na crkvu od vremena njezinog prihvaćanja od Gospodina? Naše pomazanje nije fizičko, niti su blagoslovi koje smo dobili materijalnog karaktera. U stvari, mi rastemo kao nova stvorenja u milosti i spoznaji i ljubavi. I mi ćemo prema tome kao nova stvorenja biti usavršeni u prvom uskrsnuću i doći na prijestolje s našim Gospodinom i učiteljem kao našom glavom. Ponovno čitamo tekst. Pomazanje koje ste primili od njega u vama ostaje. 1. Ivanova 2, redak 27.